Otprilike trećina čovječanstva pažljivo izbjegava jesti svinje. Svinjetina je jedna od najkonzumiranijih vrsta mesa na svijetu i jedna od najstrože zabranjenih. Diljem Azije, Europe i Amerika ona je osnovna namirnica. No, u velikim dijelovima Bliskog istoka, Afrike i Južne Azije ona se ne samo odbacuje, ona je vjerski zabranjena. Taj kontrast nije kulturološki, on je civilizacijski. No, kako bismo razumjeli zašto je ta granica važna, krećemo od tamo gdje je sve počelo. Stoga, pratimo tu granicu natrag do njezinih korijena. Linija preko kontinenata. Gledano izvana, svinjetina se čini tek kao još jedna vrsta mesa. Ona puni police supermarketa, cvrči na stolovima za doručak i glavni je sastojak bezbrojnih nacionalnih jela. U mnogim dijelovima svijeta, od španjolskog jamona do kineske crveno-pirjane svinjetine, ona nije samo prihvaćena, već se i slavi. Zapravo, svinjetina je najkonzumiranije meso na svijetu. Ipak, diljem prostranih regija, uključujući veći dio Bliskog istoka, Sjeverne Afrike i Južne Azije, sama pomisao na jedenje svinjetine ne samo da se izbjegava, ona je nezamisliva. Ne radi se o tome da se ne voli, nije stvar ukusa, zabranjena je. Ovaj jaz nije pitanje kulinarske mode ili nutritivnih preferencija. To je civilizacijska granica, ona koja traje tisućama godina i još uvijek tiho upravlja time kako se milijarde ljudi hrane ili ne hrane. Ona oblikuje tržišta hrane, jelovnike restorana, trgovinske politike, pa čak i međunarodni poslovni bonton. U nekim je kulturama posluživanje svinjetine gesta gostoprimstva. U drugima je to pak čin koji izaziva ogorčenje. Ipak, iza ovog globalnog jaza krije se postojana zagonetka. Zašto je baš jedna životinja, i samo ova jedna, postala tako snažna linija razdvajanja među kulturama? Kako se pretvorila iz hrane u tabu? To nisu tek povijesna pitanja, ona i danas oblikuju svijet. No za milijune ljudi ovo nije kulturni običaj, to je božanska granica. Zapovjed izvan ljudske logike. U islamu je zabrana apsolutna. Kuran je izričito spominje u više ajeta, svrstavajući svinjsko meso uz strvinu i krv, ono što nije samo nepoželjno, već kategorički haram. U samom tekstu nema dvosmislenosti, niti on ovisi o okolnostima. Za muslimane se to pravilo ne temelji na zdravstvenim rizicima ili kulturnim pritiscima, riječ je o božanskoj zapovjedi. A božanske zapovjedi po svojoj prirodi ne ovise o ljudskom shvaćanju. To je temelj islamske perspektive. Poslušnost ukorijenjena u vjeri. Propis koji je objavio Bog ne treba objašnjavati znanstvenim ili povijesnim teorijama. On postoji jer je tako određeno, a vjernicima je to dovoljno. Čak i ako ljudski razum to jednog dana dokući ili ne dokući nikada, zabrana ostaje nepokolebljiva, ne zbog onoga što sprječava, već zbog onoga od koga dolazi. Judaizam to odražava na vlastiti način. Tora propisuje prehrambene zakone, uključujući jasnu zabranu svinjetine, ne kao zdravstveni kodeks, već kao dio širega saveza, svetog sustava poslušnosti i identiteta. Iako se pojedinosti među religijama razlikuju, ishod je izrazito sličan. Svinja ne postaje samo životinja, već simbol granice koja se ne smije prijeći. I druge su tradicije povlačile slične međe u različitim oblicima, a prehrambeni zakoni u raznim su kulturama poprimili mnoge forme. No, u islamu i judaizmu ograničenje konzumacije svinjetine nije stvar izbora. To je zapovjed, ona koja ne podliježe ponovnom tumačenju, pregovaranju, niti je vremenski ograničena. Ipak, izvan okvira teologije, povjesničari već dugo pokušavaju razumjeti kako je ta granica oblikovala čitava društva. Kada su pustinje oblikovale prehranu. Davno prije hladnjaka ili globalnih lanaca opskrbe, geografija je određivala što ljudi mogu jesti i što si nisu mogli priuštiti.
U sušnim i polusušnim regijama, poput onih koje obuhvaćaju veći dio drevnog Bliskog istoka i sjeverne Afrike, uzgoj svinja bio je neisplativ pothvat. Svinje ne pasu poput ovaca ili koza. Ne mogu preživjeti na oskudnom raslinju niti lutati suhim obroncima. Zahtijevaju vodu, hlad i žitarice. Resurse koji su u pustinskim društvima ionako bili rijetki. Pojedini povjesničari tvrde da je upravo taj temeljni ekološki nesrazmjer odigrao ključnu ulogu u oblikovanju dugoročnih prehrambenih normi. U regijama u kojima su se svinje izravno nadmetale s ljudima za žitarice i u kojima ih se nije moglo tjerati na velike udaljenosti, njihov uzgoj jednostavno nije bio isplativ. Te se životinje možda nisu smatrale samo neučinkovitima, već i aktivno rasipnima, teretom za krhke poljoprivredne sustave. Prema tom stajalištu svinja isprva nije bila zabranjena iz simboličkih razloga, isključena je iz praktičnih. A jednom kada se tabu oblikuje, može se uklopiti u šire sustave, društvene, političke i vjerske. S vremenom se ta ekološka logika vjerojatno kodificirala u sveti zakon. Taj argument ne odbacuje vjeru, on jednostavno sugerira da su se povijesni kontekst i božanska zapovjed možda isprepleli tješnje nego što obično pretpostavljamo. No, sama materijalna oskudica ne objašnjava zašto neko pravilo postaje sveto, niti zašto to pravilo opstaje dugo nakon što prvotni uvjeti nestanu. Hrana kao plemenski signal. Hrana ne služi samo prehrani, ona definira. Ono što jedna zajednica jede i što je još važnije, ono što odbija jesti, često govori više o njezinom identitetu nego njezini obredi ili jezik. U drevnim društvima prehrambene su granice pomagale u razlikovanju plemena, klanova i religijskih skupina. Obrok je mogao postati moralni čin, test odanosti ili znak pripadnosti. U tom kontekstu odbacivanje svinjetine nije se odnosilo samo na samu životinju. To je postao prečac za povlačenje crte između nas i njih. Ako su vaši susjedi uzgajali svinje, drugačija prehrana bila je način očuvanja distance, simbolička brana. To je drugima govorilo, a vas podsjećalo, kome ste uistinu odani. Odbijanje svinje nije bilo samo pitanje čistoće. Radilo se o zajednici. Upravo zato su prehrambeni tabui često među posljednjim kulturnim elementima koji nestaju pod pritiskom. Odjeća, jezik, pa čak i bračni običaji mogu se mijenjati s vremenom, no ono što čovjek jede obično opstaje. Zajednički obroci jačaju veze. Zabranjena hrana učvršćuje granice. Vjerskim zajednicama propisi o prehrani i danas služe toj funkciji. Sam čin odbijanja učvršćuje identitet. On stvara svetu razliku, onu koja ne blijedi čak ni kada svijet postaje sve manji i povezaniji. Zabrana može očuvati mnogo više od samog zdravlja. Ona može sačuvati identitet. Izdvojena životinja. Kroz različite kulture i tisućljeća, svinje su pobuđivale neobično snažne emocije. Daleko više od krava, koza ili kokoši. Razlog tome dijelom leži u njihovu ponašanju. One su inteligentne i društvene, ali ujedno tvrdoglave i prljave. Za razliku od goveda, one ne pasu mirno u stadima. Ruju, valjaju se i jedu gotovo sve, uključujući i strvinu. U mnogim tradicionalnim društvima takvo je ponašanje izazivalo nelagodu. Ne samo praktičnu brigu, već simbolički nemir. Svinje su također jedna od rijetkih životinja koje se hrane otpadom i ljudskim ostacima, te uspijevaju u uvjetima koji bi kod druge stoke izazvali gađenje. To ih je u nekim regijama učinilo korisnima, a u drugima duboko odbojnima. Nekima su postale žive metafore nečistoće, brišući granicu između pitomog i divljeg, čistog i nečistog, bliskog i odurnog. Čak je i njihovo meso poprimilo simboličku težinu. U kulturama koje su prihvatile svinjetinu, ona je postala neizostavan dio svake proslave. U drugima je sama riječ svinja postala uvreda, ne samo prehrambeni tabu, već društvena pogrda.
Sama životinja ostala je izdvojena, a njezino je odbacivanje postalo više od fizičkog, postalo je moralno, pa čak i egzistencijalno pitanje. Ipak, nijedna od ovih teorija ne nudi potpun odgovor na to pitanje. Zašto je upravo ova jedna životinja, kroz tolike civilizacije, postala najstrože zabranjena, ostaje zagonetka dublja od biologije ili ponašanja, gdje razum doseže granice. Ljudska bića teže objašnjenjima. Želimo da pravila imaju smisla. Tražimo logiku, obrasce i dokaze, osobito kada su pravila oblikovala čitave civilizacije, no ponekad vjera djeluje na drugačijoj razini. U islamu i judaizmu zabrana svinjetine nije objašnjena medicinskim razlozima ili društvenom teorijom. Ona je objavljena. A u objavljenom zakonu povjerenje je važnije od razumijevanja. To ne znači da vjernici zanemaruju povijest ili odbacuju razum. To znači da prihvaćaju kako se božanska mudrost može prostirati daleko izvan onoga što trenutačno možemo razumjeti. S teološkog gledišta poslušnost nije pasivna. To je aktivna predanost. Odluka da se slijedi sve to čak i kada potpuno obrazloženje ostaje skriveno. Zato vjernici ne trebaju raspravljati o parazitima, ekosustavima ili simbolici kako bi opravdali zapovjed. Oni mogu istraživati te ideje, ali temelji stoje bez obzira na sve. Pravilo ne vrijedi zbog onoga što spriječava, ono vrijedi zbog onoga odakle potječe. Onima izvana to može biti teško dokučiti. No, za one koji žive unutar tradicije, ta granica postaje svetom. Ne zato što je objašnjena, već zato što se održava kroz naraštaje, tekstove i dijela vjere. I u tom smislu, ta granica nije samo pitanje hrane. Riječ je o povjerenju, disciplini i samim granicama ljudskog tumačenja. Drevni zakoni, moderni stolovi. Danas proizvodi od svinjetine kolaju cijelim svijetom. Pakirani, prerađeni i razmijenjeni preko granica, gotovo bez razmišljanja. No, za milijune ljudi ta drevna granica i dalje opstaje. Muslimani koji prolaze zapadnim supermarketima pregledavaju popise sastojaka tražeći želatinu ili svinjsku mast. Židovi koji se drže košera paze na tragove nečistoće ili na odvajanje namirnica. U multikulturalnim gradovima, školske kantine i obroci u zrakoplovima prilagođavaju se toj postojanoj granici. Ipak, napetosti ostaju. U nekim se društvima odbijanje svinjetine pogrešno tumači kao ekstremno ili staromodno. Drugi njezinu neprestanu središnju ulogu u zapadnjačkoj prehrani vide kao oblik kulturne neosjetljivosti. Ta je granica možda stara tisućama godina, ali je sve samo ne nevažna. Globalizacija nije izbrisala ovaj tabu, učinila ga je još vidljivijim. Halal i košer certifikati danas su globalne industrije. Međuvjerska kućanstva i mješovita radna mjesta redovito usklađuju zajedničke obroke oko njega, a na internetu rasprave o tome zašto je svinja i dalje zabranjena bukte neočekivanom žestinom. Sve to dokazuje jednostavnu istinu. Ovdje nije riječ tek o izboru hrane. To je obilježje vjere. I dalje živo, i dalje se prakticira. Ono i dalje povlači granice čak i u svijetu koji tvrdi da ih nema. Drevna zapovjed i danas oblikuje suvremene živote. Kroz pustinje, gradove i stoljeća, ova je jedinstvena granica opstala. Dok jedni traže ekološku logiku, drugi je prihvaćaju kao božansku zapovjed. Između povijesti i vjere ta crta ostaje. U svijetu koji se neprestano mijenja, neka se pravila ne mijenjaju. Ako vas je ova tema potaknula na razmišljanje, pretplatite se. Ako je poljuljala ono što ste pretpostavljali, ostavite komentar. Želite li i dalje pratiti nevidljive linije koje oblikuju naš svijet? Ovo je putovanje tek počelo.